Veliki pozdrav svima, ja sam Melita Manojlović i danas se javljam ponovo sa još nekoliko metoda koje vam mogu pomoći u stresnim situacijama pri potresu, prije potresa, pri potresu, poslije potresa. Naime, spominjali smo u prošlom videu simulaciju Kimusa i to svakako je metoda koja doista u trenucima potresa vam najviše može pomoći. Kad ste u najekstremnijem stresu, to je jednostavno da možete to, ja mislim da ćete se sjetiti to napraviti. A ono što još možete napraviti za sebe ili za svoje bližnje u takvim trenucima, jeste razgradnja količine negativnog doživljaja, količine stresa koji ste unijeli u tom trenutku u svoj sustav. Naime, mi da zapravo u mozgu imamo jedan sustav koji funkcionira svakodnevno na jedan dobar način, gdje nam omogućava da uz pomoć tijekom sna, uz pomoć EMDR-a, odnosno bilateralne stimulacije hemisfera, moždanih hemisfera, razgradimo sve ono što je došlo izvana unutra kao opterećenje, dnevno opterećenje. Dakle, svakodnevno mi primamo određena opterećenja, neki dan nam bude malo manje opterećujući, neki više. I zapravo navečer prije spavanja se osjećamo i fizički i mentalno umorni. I onda nakon što se naspavamo dovoljno, odmaramo fizičko tijelo, naravno, to je jedan aspekt, a drugi aspekt je da odmaramo zapravo, odnosno razgrađujemo mentalno opterećenja koja smo prihvatili tog dana. Zato ponekad kada doživimo nešto malo intenzivnije tijekom dana, treba nam nekoliko dana da dođemo k sebi, kako bi mi to znamo obično reći. Zašto? Zato što mozak zapravo tijekom noći zapravo radi jedan proces koji zovemo EMDR. To je brzo micanje očiju, lijevo, desno, lijevo, desno, koje se događa svaku noć u trajanju od nekoliko sekundi, u trajanju od nekoliko intervala. I u stvari to je jedna fenomenalna funkcija koju mozak ima, to je da u vrlo kratkom roku može razgraditi ta opterećenja. Onda kada ne može razgraditi tijekom jedne noći, onda se zna dogoditi da nije opterećenje nosimo sa sobom danima i da onda nakon tjedan dana kažemo sad sam se žvako to nešto, jel? Znamo mi to tako reći. A sad, s obzirom da imamo ekstremni stres koji ulazi u sustav ili smo imali, i ovisno kako vi reagirate, možda vi stalno producirate taj stres razmišljajući kad će novi potres i tako dalje, ta bilateralna stimulacija će vam pomoći da ciljanim izazivanjem bilateralne stimulacije hemisfera zapravo brzinski razgradite te impresije koje imate, dakle taj ekstremni stres koji sad možda nosite već neko vrijeme sa sobom jer niste primarno razgradili pri prvom potresu, pa se onda to ponovilo, trauma na traumu, i iz tog razloga se mentalno osjećate opterećeno. Dakle, bilateralnu stimulaciju hemisfera postići ćete na nekoliko načina. Jako je važno da uspostavite taj lijevo-desno aspekt koji će mozgu omogućiti da ima fokus na jednoj, pa na drugoj, fokus na jednoj, pa na drugoj strani. Zato imamo leptir tehniku, koja je najjednostavnija, gdje mi zapravo prekrižimo ruke, stavimo ih na prsa i radimo bilateralnu stimulaciju tapkanjem po svojim
prsima ili ramenima, ovisno gdje postavite svoje ruke. I na taj način koncentracijom na emociju koja je vjerovatno emocija straha ili koja god emocija da vam se podiže u tim trenucima kad ste u velikom stresu od potresa, fokusom na emociju i bilateralnom stimulacijom razgrađujete emociju, dovodite se u bolje stanje. Ono što možete isto napraviti jeste tapkanje po ramenima, kad radite sami sa sobom, ili tapkanje po koljenima. Ja vam sad to ne mogu pokazati zato što sam ovdje, visoko mi je mobitel. Dakle, bilateralna stimulacija se može postići samostalno za sebe na ovaj način ili možete raditi sa svojim bližnjima, znači stanite im iza leđa i radite bilateralnu stimulaciju onda kada su u tom stresu od potresa. Djeci, male djeci, bilateralnu stimulaciju hemisfera možete čak raditi naravno tapkanjem na koljena ili da osmislite nekakvu igricu koja će njima biti zanimljiva, gdje će oni raditi nešto što je njima jednostavno, ali isto tako možete postići na način da uzmete recimo jednu igračku koju oni vole i da s njom radite to lijevo desno, lijevo desno, kako bi djeca u stvari s pomoć bilateralne stimulacije očiju, dakle kada se oči miču lijevo desno, lijevo desno, lijevo desno, to je najefektivniji aspekt bilateralne stimulacije, zato što direktno utječemo na stres očima, koje inače imaju tu funkciju da razgrađuju tijekom noći sva opterećenja. Dakle, druga metoda koju sam vam htjela dati jeste upravo se nastavlja dobro na ovo, a to je da razumijete da naše oči se tijekom noći miču lijevo desno, lijevo desno i na taj način zapravo razgrađuju sve stresove. I mi u stvari u radu sa ljudima imamo upravo EMDR i Wingwave coaching koji omogućavaju da na brz i jednostavan način razgradimo te ekstremne emocije kao što su fobije, kao što su strahovi i svaka druga emocionalna stanja, trema i tako. I u stvari radimo na način da izazivamo u budnom stanju to micanje očiju lijevo desno, lijevo desno. I sada ono što je za vas najsigurnije kako vi sami možete raditi, zato što EMDR nije baš metoda koju smije koristiti bilo tko na onaj način kako je ona propisana, nego samo ljudi koji su educirani za to i za Wingwave naravno. Ali ono što vi možete samostalno napraviti jeste da fokusirate se na dvije točke u prostoru koje ćete pronaći, koje će imati jedan dobar razmak između njih. Dakle, jednu točku recimo da nađete u stropu gdje vam se dva zida spajaju i na drugoj strani sobe isto tako tu točku gdje se dva zida spajaju. Ja sam obično tako radila kad mi je trebalo, jer se Wingwave, u stvari EMDR, može koristiti za svaku stresnu situaciju. To tijekom života nam se stalno događaju stresne situacije. A sada, znači, u trenutku kad ste u ekstremnom strahu, prije, poslije potresa, ne znam da li ćete moći ovu metodu za vrijeme potresa, ali definitivno odmah nakon potresa možete, da nađete dvije točke u prostoru koje su dovoljno udaljene, da fiksirate glavu u sredinu i da gledate prvo u jednu točku pa u drugu, u jednu pa u drugu, znači lijevo, desno, lijevo, desno, da šaljete pogled samo. Ne glavu, ne ovo, nemojte ovo raditi jer onda nećete postići bilateralnu stimulaciju. Znači treba nam ravna glava i pogled lijevo, pogled desno, pogled lijevo, pogled desno i tako radite nekoliko sekundi
jedan interval, onda malo zastanite, osjetite kako je to, prodišite malo emociju koju osjećate i onda opet nastavite. Znači ravno glava i vaš pogled lijevo, točka koju ste fokusirali, desno, točka, i brzim pokretima očiju što brže možete. Ne morate u prvom intervalu tako brzo, ali u drugom, trećem, četvrtom, petom koje vam nadolazi sigurno ćete moći. I fokus na emociju i na vaše stanje. Znači, vi ste u centru pozornosti, emocija koja vam smeta u tom trenutku, možda se tresete, ne znam šta se dešava, sve tjelesno, srce lupa, šta god, bilateralna stimulacija će vam sigurno pomoći. Ja se sjećam jedne situacije koja mi se dogodila u životu na jednom putovanju, kada smo, samo što smo sjeli u avion, dogodio se konflikt između stjuardese i jednog putnika, gdje jednostavno meni su se počeli dizati strahovi. Znači, još smo bili na zemlji, oni su se posvađali i znate kako mozak počne projicirati iz nekakvih uvjerenja, joj, ovo je loša početna točka, šta nam se sad može dogoditi na letu i tako dalje. I onda sam počela projicirati neke situacije i odmah sam se sjetila bilateralne stimulacije i EMDR-a i našla sam dvije točke u avionu, moj fokus na te dvije točke, lijevo desno bilateralna stimulacija, dovela do toga da ja prestanem to misliti i da se bolje osjećam. Jer vaše misli definitivno utječu na ishode što se može dogoditi, a ja vjerujem da sad u ovoj situaciji ljudima, svima nama svašta pada na pamet, tako da možete i za to koristiti. Dakle, ne samo kad osjećate strah, paniku, nego i kad projicirate, joj, evo sad će potres, joj, šta ako se dogodi ovo ili ono. Ok, sjedite sa tim mislima sami sa sobom, naći ćete te dvije točke i vrtite lijevo, desno, lijevo, desno. Evo, radite ove metode jer doista će vam pomoći. Ovo su metode koje su baš specijalno za strahove, blokade i te ekstremna stanja. Naravno da kad radite sa coachem da je to puno još efektnije i da momentalno se jako brzom intervencijom može čovjek vratiti u dobro stanje, ali ovo su neke stvari koje sami doista možete napraviti koje će vam sigurno pomoći. Budem vam snimala još koju metodu. Evo, svako dobro vam želim.